Sada je vrijeme za dodavanje gornjih elemenata i za to možemo koristiti predloške. Budući da su donji elementi već na mjestu i želimo da novi budu poravnani do kraja, prebacite se na klizanje po osi X. Dodajte gornje elemente i privucite ih na rub. Zatim dodajmo sokl. Za početak produžite lijevu stranicu prvog elementa i desnu stranicu zadnjeg elementa. Odaberite lijevu stranicu prvog elementa, dodajte novu ploču i privucite je na desni rub. Sada ćemo dodati panel za zaštitu zida. Odaberite radnu ploču, dodajte novu ploču i po potrebi joj prilagodite visinu. Na kraju postavit ćemo police u preostali prazni prostor. Najlakše je odabrati zidni panel, dodati novu ploču i uklizati je na mjesto. Pomaknite je do ruba, promijenite dimenzije na punu širinu kuhinje i dobit ćete savršeno prilagođenu policu bez ručnog računanja dimenzija. Postavite je gdje želite, a zatim je duplicirajte kako biste napravili još dvije police. Na kraju dodajmo LED rasvjetu. Odaberite ploču ispod koje želite postaviti svjetla. Provjerite da je rotacija pogleda poravnata s kuhinjom, u ovom slučaju 0 stupnjeva. Kliknite Dodaj LED i LED traka će se automatski postaviti na donju stranu ploče. Po potrebi je možete pomaknuti po osi IR ili je jednostavno ostaviti kako jest.